Ja sam Marija Ostojić, učenica drugog razreda srednje stručne škole Spasoje Raspopović, smjer konfekcijski tehničar, to je modni dizajner. Znanja koje stičem u ovoj školi omogućavaju da budemo dio svijeta mode u Crnoj Gori. Od uvijek sam voljela da budem modni dizajner, a sada to i učim. Svoju maštu realizujemo od ideje, a zatim do krojenja i do nastanka gotovog modela. Svi koji imaju želju i maštu za krojenjem odjeće, preporučujem da upišu ovaj smjer.